U ateljeu poznatog vinkovačkog kipara Antuna Babića, iako je riječ o manjem dijelu njegova umjetničkog rada, toliko je dijela da je svaki pokušaj da u ruke uzmete jedno gotovo nemoguć. Naime, svaka od Babićevih skulptura, jer većinom je riječ o skulpturama od terakote, njegova najomiljenijeg materijala, plijeni pozornost na svoj način. Tako se na policama primjerice nalazi djelić iz njegove kolekcije glava. Ostale su još između ostalih turska i kineska. A tu je i sunce sa dva lica. Kadrovi koje gledate, a svjedoče o djeliću Babićeve umjetnosti, jedan su od razloga što je Antun Babić ovogodišnji dobitnik zlatne plakete Grba grada Vinkovaca. Premda se može podičiti nizom zasluženih priznanja i nagrada, ova vinkovačka Babiću je također vrlo značajna. Pa znači mi dosta, znate, jer živeći negdje izvan centra, čovjek se osjeća malo ekscentrično. Međutim, mislim da Vinkovci imaju nekoga smisla u procjeni dostignuća na različitim poljima. Tako da, budući da ovo nije nekakva inflatorna nagrada, nego je stvarno vrlo sažeta, ja sam jako zadovoljan. Od brojnih ostalih nagrada, Babiću su najznačajnije godišnja nagrada Vladimir Nazor, dodijeljena mu za njegovo opće djelovanje, te nagrada koju je za skulpturu dobio na trijenalu hrvatskog kiparstva. Babićeva se djela nalaze u nekoliko muzeja i galerija, a sam je umjetnik prije nekoliko godina darivao dio svojih značajnijih radova Gradskom muzeju Vinkovci, dok su mnoga njegova pojedinačna djela pohranjena u Vukovarskom muzeju, posebice dok je još bio u progonstvu. Mojih radova ima u nacionalnim zbirkama kao što je Moderna galerija, Nacionalna i sveučilišna biblioteka, Grafički kabinet Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, zatim na nekim drugim mjestima, recimo u ovoj zbirci Branka Ružića u Slavonskom Brodu i tako, mislim, ima nekoliko zgodnih situacija. Naravno, kao i svaki svojevrsni stvaratelj, i Babiću je bilo teško izdvojiti nešto najznačajnije iz svoje karijere, pa je njegov odgovor na to pitanje bio općenit, ali i znakovit. Mislim da je najznačajnije izdržati. Izdržati u jednoj maloj sredini i iz te male sredine plasirati svoje ideje u neko šire okružje i da to okružje te ideje prihvati i da prihvati ideju da i iz male sredine, dakle i iz tog malog grma, može nešto da se izleže i da se nešto stvori. Nisam ja naravno jedini akter u toj situaciji u Vinkovcima. Hvala Bogu, ima još nekoliko ljudi koji iz ove sredine uspješno djeluju makar u hrvatskom ambijentu. Izdvojiti dakle srž Babićeva dosadašnjeg rada uistinu je teško, a onima koji se zanimaju za njegovo stvarateljstvo, to će biti donekle moguće učiniti uvidom u monografiju Babić, Tonka Marojevića, koja sadržava Babićev životopis u svjetovnom i umjetničkom smislu.